se to ovde smije? Gdje šutne moja je logika tuđa i mojeg smisla? Sve dok plavoku si vozač, crvena lica ne zakoče. Ustane i sve glasa ne zavrla na djete, maškajući ga na njegovom mjestu. Bradu sebi zatim rekne, majku ti dječi mi jebem, na jeziku koji je toliko moj, da gore ne može biti. Niki Marangon, Albania.